it's amazing. I'm the reason everybody fired up this evening. I'm exhausted, barely breathing, holding on to what I believe. And no matter what, you'll never take that from me. Poštovani čitatelji, razgovarat ćemo s mladom talentiranom brodskom košarkašicom Mihajlom Lazić, 12-godišnjakinjom koja je zadivila stručnjake na području košarke i sa ostalim curama osvojila treće mjesto na kadetskom prvenstvu Hrvatske. Razgovaram s Mihajlom Lazić, mladom košarkaškom nadom Slavonskog Broda. Bog Mihajla. Reci mi, kako je došlo do toga da si se odlučila baš trenirati košarku i kad je to počelo sve? Pa, počela sam trenirati košarku krajem 4. razreda. Od uvijek su me zanimali nekakvi sportovi. Prvo sam se razmišljala između nogometa i košarke, pa me moj djed nagovorio jer on trenirao košarku 26 godina, pa eto, ipak sam odlučila na košarku. Znači, didina ljubav prema košarci i kod tebe isto presudila. Da. Super, reci mi, ti si zapravo, imaš 12 godina, treniraš sa djevojčicama koje su od tebe starije. Znači, neke su i po 5 godina starije. Kako to funkcionira i kako se snalaziš među njima? Pa, cure su odlične, odlične su u društvu. Eto, kad igramo jedino malo mi je teže što su veće, ali nema nekakvih prevelikih problema s njima u igri. Tomu svemu je zapravo presudio taj tvoj talent. O tome koliko si talentirana svjedoči i to da su te ovo ljeto zvali na posudbu u Trešnjevku. Kako je to sve bilo i kakav je to bio turnir? Pa to je bio turnir djevojčica do 12 godina. Ja sam igrala za Trešnjevku, trebao mi je nekakav igrač. Nisu imali baš previše igrača, bila je još jedna djevojčica iz Karlovca koja je isto bila na posudbi. Bilo mi je baš super. Reci mi, kakvi su tvoji planovi, kakve su tvoje želje u vezi košarke? Mislim, još si dosta mlada, ali za tobom je veliki interes trenutno. Što misliš za budućnost? Pa eto, ja razmišljam igrati u nekom klubu. Odlično mi je igrati košarku, uživam u tome sad. Kako bude? Ko ti je zapravo najveća podrška u košarci, općenito u tvom izboru? Pa, trener i moj tata me podržava najviše. A kako usklađuješ svoje školske obveze sa košarkom, s treninzima, utakmicama? Pa, usklađujem, eto, nekad mi je potrebno malo više vremena, ali uspijem sve, stignem naučiti. Dobro je sve u školi. Jel su ti profesori, to jest nastavnici, izlaze u susret ponekad ili to i nije potrebno? Pa ponekad razrednica me nešto pita o košarci ili ako me vide na televiziji nastavnici popričaju nešto, ali ništa više. Super, to je to. Hvala ti, Mihajla. Hvala. Također smo razgovarali sa Mihajlinim trenerom Božićem, koji nam je sam rekao po čemu je zapravo Mihajla talentirana i istaknutija od drugih djevojaka svojih uzrasta. I'm amazing, yeah, I'm all that. If I ain't on my grind, then what you call that? Koliko je zapravo svi čuli u komentare da je Mihajla veliki talent, s obzirom da ima tek 12 godina, što je zapravo po vašem mišljenju, kakve su njene predispozicije i ambicije općenito za dalje? Dobro, ja bih rekao prije svega da sam ja jedan od trenera Mihajlini. Prvi trener Mihajle treba spomenuti je bio gospodin Bruno Štefanić u školi košarke tehničima, a njezin sad trener je gospodin Draža Rimarčko. Ja sam samo poveznica između njih dva, jer i trener sam ovdje u školi, u školskoj ekipi. Mihajla ima izvanredne i tjelesne potencijale i mentalne i psihičke. To je dijete koje se baš ne susreće često. Ovdje u Brodu dosta vremena je prošlo, ja mislim da nismo susreli tako nadareno dijete, ali uz to što je nadarena, ona je izuzetno veliki radnik. Spremna je raditi, puno ulaže u svoj razvoj, javno ne propušta treninge, ne propušta utakmice i kažem samo da Bog da zdravlja i mislim da će napraviti dobru karijeru u košarci.